Ptičji pjev može se ovaj vikend čuti u staroj dvorani osnovne škole Župa Dubrovačka. Razlog tome je održavanje prvenstva i izložba ptica, a javnost ima priliku vidjeti više od 100 ptičjih vrsta. I evo, organizirali smo po šesti put tradicionalnu izložbu ptica u osnovnoj školi Župa Dubrovačka, koje bi se ujedno i htio zahvaliti. Izloženo je preko 100 ptica. Imamo kanarince, boje, imamo egzotične ptice, križance, fauna Europe. U sklopu izložbe ptica izloženi su i likovni radovi djece iz osnovne škole Župa Dubrovačka i vrtića Župe Dubrovačke. Dakle, njima tradicionalna udruga za zaštitu uzgoj ptica Dubrovnik, dakle, nagrađuje najbolje radove, odnosno ukupno 14 je djece je nagrađeno, dakle udruga njima poklanja dakle kaveze sa živim primjercima ptica. Dakle, imamo još jednu 15. nagradu za skupni rad, razred 3. razreda osnovne škole Župa Dubrovačka kao najbolji skupni rad. Kako kažu iz udruge, iz godine u godinu posjećuju ih i veliki i mali. Pa ima i ljubitelja ptica, ima najviše ima djece i pokušamo pokazati djeci razne vrste ptica, uzgoj tih ptica. Pa, odlučio sam se zato što i ja uzgajam onaj kanarince, pa sam čisto došao ono ovako da vidim malo kako je kod njih. Jer mislim, ovo je jedina u Dubrovniku ona udruga koja već godinama i godinama traje, prenosi se ono s koljena na koljeno, tako reći. I dobri su, dobre rezultate osvajaju, svuda ih ima. Dobri su, mislim, mislim, dobar sam s njima. Poznaju dosta članova društva, godinama, to je to. Najviše zato što ja uzgajam, pa sam došao malo, onako čisto radi kurizoteta. Od djetinjstva ovo volim. U mene je sin isto zaljubljenik u ptice, inače osvajač zlatnih medalja na svjetskim izložbama. I tako, razbolio se u toj ljubavi da i dan danas ima 46 godina, time se on bavi, a ja dođem tako iz kurioziteta malo pogledati, jer je to moja bila ljubav dok sam bio dijete. Cilj izložbe je promovirati uzgoj i zaštitu ptica, ali i onim najmlađima približiti ptičji svijet. Naš cilj naše udruge je, znači, promoviranje, dakle, uzgoja, ali i zaštite svih ptica, poglavito dakle zaštićenih vrsta i svojti ptica, i dakle, i zato jest osmišljeno ovo, dakle, da potaknemo najmlađe, znači žitelje, djecu, znači, da budu ljubitelji, ali ujedno na očuvanje okoliša, dakle, da bi nešto ostavili za buduće generacije. Sentić opisuje i sam proces nagrađivanja i dodjeljivanja nagrada. Dakle, proces samog suđenja, nakon procesa za prijama ptica, dakle, ptice se raspoređuju po grupama, dakle, i rangiraju se, znači, po unaprijed određenim standardima, dakle, sve ptice od najlošije do najbolje, naravno sve one ptice koje ispune, dakle, bodovni minimum, budu nagrađene, dakle, prvim, drugim, trećim mjestom, ovisno o organizatoru, prigodnim nagradama, medaljama, diplomama i sl. Nagrade su, dakle, u ovome slučaju kod nas diplome za osvojene, dakle, plasmane. Posjetitelji izložbu mogu posjetiti još sutra, a sve će završiti dodjelom nagrada najuspješnijim dječjim radovima.